Ove replike Fordova iz 1905. na električni pogon već mjesec dana voze centrom grada, najviše turiste, manje Zagrepčane, no buduće će sigurno i više jer se besplatno mogu prođirati Zrinjevcem svake srijede, a jutro su to učinile i brojne poznate face. Zna se da sportaši promoviraju zdrav život, zdrav način života i sve što se tiče toga, tako da i ovim putem podržavamo akciju čišćeg okoliša, zdravijeg života putem uvođenja električne energije u automobile. A nisu im odoljeni ni šefica Zagreb Parkinga, kao ni pročelnica Gradskog ureda za gospodarstvo. Pa prije svega lijepo je to što nema zvuka, što ne buči automobil. Naravno ovo može ići, pošto je u turističke svrhe, vozi se lagano, ima vremena za razgledanje, šumovi ne smetaju i naravno zaštita okoliša je jako bitna. Fenomenalno, znači jedno novo potpuno iskustvo, lijepo se voziti, udobno je, vidite sve vani, fenomenalan je pogled. A pogledima ne odoljevaju ni brojni turisti koji se već mjesec dana voze ovim električnim Fordovima na 3 rute, oko Zrinjevca i Tomislavca, takozvanom Lenučevom potkovom i Gornjim gradom. Svima se sviđa, nije niko rekao da mu je bilo bez veze. A mislim to je onak realan osjećaj, mislim meni je fora ovo raditi, meni je fora zapravo voziti ovaj auto. A voze do 30 km na sat, tiho, za pješaka i pretiho. No više trubi ovu. Aha. Baš ne radi. Aha. A i ovu drugu. Dobro. Pa ako hodate, pripazite na ove tihe eko Fordove koji dakle ne ispuštaju CO2, ne štete okolišu, a s ciljem njihove promocije i općenito kupnje električnih automobila, HEP svake srijede od 10 do 16 sati sponzorira besplatne vožnje u sklopu svog projekta HEP srijedom na struju.